Kao što ste već u stvari imali prilike vidjeti, saborski zastupnik Hrvoje Zekanović, koji je u zadnje vrijeme djelovao kao nezavisni zastupnik u Saboru, odlučio je pristupiti Hrvatskoj demokršćanskoj stranci i priključiti se, dakle, našem predsjedniku, gospodinu Dodigu, kao zastupnik, tako da će HDS od današnjeg dana u principu imati dva saborska zastupnika u Hrvatskom saboru. Sa mnom tu je profesor Dodik, naš predsjednik, i naravno Hrvoje Zekanović. Važno je naglasiti da nije bilo nikakvih nagovaranja, Hrvoje je jednostavno promišljao, dakle, neki svoj daljni politički put, pronašao je nekakve dodirne točke sa programom HDS-a na tom tragu i u nekoliko kratkih razgovora i razmišljanja, podijeli razmišljanja, odlučio se pristupiti nama, što je nama naravno drago. Mi smo, da tako kažem, stranka koja nema veliki broj članova, nemamo veliki broj organizacija, vodimo se jednom umjerenom politikom razuma, ali nam treba netko sa malo više političkog adrenalina i sa jednom novom energijom. Hrvo je dobrodošao. Sad ću zamoliti profesora Dodiga da, evo, tu pred vama službeno uruči Hrvoju i iskaznicu, tako da praktički ovog dana, od ovog trenutka, je Hrvoje naš zvanični član.